Vratari su Livaković, Ivušić i Grbić. Odbrana je Vida, Lovren, Barešić, Juranović, Guardiol, Sosa, Stanišić, Erlić i Šutalo. Vezni red Modrić, Kovačić, Brozović, Pašalić, Vlašić, Majer, Jakić i Sučić. I naprijed Perišić, Kramarić, Petković, Oršić, Budimir i Livaja. To je 26 igrača koje smo izabrali, kojima mi vjerujemo. Eventualno može doći do neke promjene u ponedjeljak, ukoliko za vikend se netko ozlijedi, a daj Bože da neće. To je grupa igrača koja ide na svjetsko prvenstvo. To su igrači koji smo mi izabrali, kojima ja vjerujem kao moj stožer. I naravno, očekujem da možemo sa ovom grupom igrača napraviti ono što mi svi želimo. Evo, neću puno duljiti oko toga, izvolite sa vašim pitanjima.